Prije svega želim se osvrnuti na 16. po redu izmjene zakona o odgoju i obrazovanju kojima se kriminalizira nastavnička struka. Dakle, potpuno nevjerojatnim i ničim obrazloženim zakonskim izmjenama po prvi puta uvodi se novčana penalizacija za nastavnike. Među ostalim i ako ne budu ocjenjivali na način kako je to uređeno pravilnikom. Svako tko piše zakone dobro zna da se u obrazloženju zakona, kada se uvodi takva novina, moraju dati kvalitetni argumenti zašto dosadašnji sustav nije funkcionirao i koji onda opravdavaju nove kazne. Međutim, mi trenutno svjedočimo situaciji u kojoj nije pogođen niti jedan argument za ovakve zakonske izmjene. S obzirom na novinu koja se predlaže, postoje samo dvije mogućnosti. Ili postoje nama nepoznati i javnosti nepredočeni nalazi prosvjetne inspekcije koji ukazuju na dramatičan porast neprofesionalnih nastavnika koji učenike ocjenjuju mimo važećih kriterija, ili je riječ o hiru jednog ministra koji ne zna riješiti probleme u vlastitom sustavu, a kojih je izrazito mnogo, zbog čega su i mnogi nastavnici opravdano demotivirani za svoj rad, a mnogi se niti žele uključiti u obrazovni rad, pa imamo veliki deficit nastavnika. I umjesto da riješi te temeljne probleme, on ovim zakonskim izmjenama čini vrlo opasnu i nemalu stvar, a to je da crta metu na čelima nastavnika. Želi, dakle, time sav bijes koji postoji u društvu zbog nemogućnosti provođenja potpuno kvalitetne nastave, zbog različitih strukturnih deficita, usmjeriti na nastavnike. Jer ove zakonske izmjene javno poručuju samo jedno, a to je da su nastavnici krivi za sve. I onda tu i onako potplaćenu struku želi, barem ovime nominalno, udariti po džepu ako, navodno, ne bude pri ocjenjivanju poštivala pravilnik, a u praksi izložiti im različitim napadima ako se nekome ne bude sviđala ocjena koju je njegovo dijete dobilo. Ponovit ću još jednom. S obzirom da nisu ponuđeni nikakvi argumenti za ovakve izmjene, jedini način na koji se može tumačiti je da se ovime zapravo kriminalizira nastavnička struka koja je ionako u deficitu, da se crta meta na licima nastavnika i da ih se želi okriviti za sve strukturne propuste. I to čini upravo ona osoba koja je na čelu resornog ministarstva i koja je temeljna zadaća da štiti njihova prava.